Dobar dan svima, današnju preskonferenciju želio bih posvetiti lažima i obmanama HDZ-a koji nas zasipaju ovih dana. HDZ priprema Titanic scenarij nakon izbora gdje će pojas i čamac za spašavanje imati samo oni privilegirani i oni punih džepova. Naime, zakonom o profesionalnoj rehabilitaciji i zapošljavanju osoba s invaliditetom koji sam ja kao ministar predložio ovom saboru, a sabor prihvatio 2014. poticalo se zapošljavanje osoba sa invaliditetom. Cilj toga je da osobe sa invaliditetom dobiju posao i da postanu dio našeg društva, a ne da budu izolirani. Od tvrtke koje su zapošljavale osobe sa invaliditetom dobivale su poticaje, a oni koji nisu bili društveno odgovorni, morali su platiti određeni dio koji se uplaćivao u fond, koji se opet vraćao osobama sa invaliditetom kroz poticanje zapošljavanja, prilagodbu radnih mjesta, otvaranje zaštitnih radionica, tvrtki koje će zapošljavati osobe sa invaliditetom. U ožujku ove godine ministar Aladrović je u ovom saboru predložio izmjene zakona o poticanju zapošljavanja osoba s invaliditetom, gdje je u jednom članku stavio jednu rečenicu koja je tada mirisala na krađu, na uzimanje sredstava namijenjenih osobama s invaliditetom. U tom članku zakona stoji da ministar može svojom odlukom preusmjeriti sredstva iz tog fonda u bilo šta u proračunu. Tada sam naglasio da to nije pošteno, da to nije fair, da ne uzimamo najslabijima, a dajemo ko zna kome. I na glasanju u Saboru, jasno, HDZ je bio za, SDP i MOST za, i jedino kolege Živog zida, kolega Hrelja i ja nismo glasali za taj zakon. I što se desilo? Desilo se ono što se uvijek od HDZ-a desi, a to je da HDZ nas laže i krade. Ministar Aladrović, bez da je trepnuo, uzeo je gotovo pola milijarde kuna osobama s invaliditetom kako bi utišao poslodavce. Ova sredstva potpore bila su namijenjena za njih, a s druge strane bila su i kazna neosvještenim tvrtkama u Hrvatskoj koje su zaboravile da je potrebno da zapošljavaju osobe sa invaliditetom. Ono što je ministar Aladrović napravio, tih pola milijarde je dao svima. Da li unutra ima osoba sa invaliditetom, nema osoba sa invaliditetom, njega to nije briga. Pa čak je dao i onim tvrtkama koje su uplaćivale u taj fond jer nisu zapošljavale osobe sa invaliditetom. To znači da je ova HDZ-ova vlast sada ta sredstva vratila poslodavcima sa kamatom. Alan Fordovski HDZ i HDZ-ova vlast uzima osobama sa invaliditetom, a daje nogometašima, naftašima, pjevačima i Škori, ako niste vidjeli da je njegova tvrtka također dobila poticaje od strane države. Kad su počeli sa poticajima za očuvanje radnih mjesta, u više navrata sam upozoravao HDZ da to što rade nije dobro i da sredstva treba isplatiti direktno radnicima, a ne poslodavcima. Upozoravali smo na nelogičnosti u mjerama jer nisu postojali jasni kriteriji kome će se isplatiti poticaj i na koji način. Ne samo da su isplaćivani onima koji su trebali, nego su isplaćivali i onima koji su uredno radili tijekom korona krize jer su mogli. Također su isplaćivali onima koji su uredno isplatili velike bonuse i dividende. Ministar Aladrović je zavapio, pa kaže pa nije prirodno da oni koji isplaćaju bonuse i dividende primaju potpore. To je rečenica koja oslikava cijeli kaos koji se danas dešava u potporama i dešavat će se i dalje. Ali danas svjedočimo još jednoj obmani i laži koja je prošla ispod radara, a to je mjera koja je trebala sačuvati da poslodavci kada završe mjere za očuvanje radnih mjesta ostave te radnike na tim radnim mjestima. Na sastanku u Vladi 16. ožujka je premijer Plenković
pred javnosti i pred čelnicima vrlo jasno rekao, nakon tri mogu dobiti potpore tri mjeseca samo oni koji će nakon ta tri mjeseca neće otpuštati radnike. Čak se išlo tako daleko da se uvjeravalo da onaj poslodavac koji otpusti radnike pa ga zaposli neće dobiti potporu. Jedno su govorili, a drugo su radili. Jer u bespućima HDZ-ove vlade ta rečenica se izgubila i poslodavci koji su otpustili radnike uredno su dobili potpore, a klauzula da poslodavac ne smije nakon završetka mjera još tri mjeseca ne smije otpuštati radnike je nestala. Danas, prema medijskim napisima, ministar Aladrović kaže, citiram, tvrtke koje su uzele poticaje mogu davati otkaze jer ih nismo htjeli dodatno opterećivati. Toliku bešćutnost prema radnicima nismo davno čuli od ministra kojemu resor jesu radnici i radnička prava. Zbog toga u lipnju možemo očekivati veliki val nezaposlenosti, a s druge strane i to je jedan od razloga zašto se HDZ žuri na izbore. U jesen, kada nas zahvati kriza koja će biti kriza velikih razmjera, ona 2008. i 2009. će biti mila majka prema ovoj krizi što nas čeka, a velika vjerojatnost je da će nas zahvatiti i drugi val koronavirusa, može se očekivati da će zbog nesposobnosti ove vlade i laži i obmane kojima zasipa hrvatsku javnost, imat ćemo na desetke tisuća otpuštenih radnika, tako da ona brojka od 400 tisuća nezaposlenih koju smo imali nakon one krize 2008. i 2009. će biti, nažalost, i veća od toga. A ono što danas proručuju iz Ministarstva rada i mirovinskog sustava za one koji su isplatili bonuse i dividende, je poruka vrlo jasna. Tko je jamio, jamio. Jer danas poručuju, mi ćemo redefinirati mjere, pa oni koji su isplatili bonuse i dividende neće dobiti potpore, ali to važi samo za lipanj, za ožujak, travanj i svibanj, upojio vuk magare. To je način kako HDZ vlada i kako skrbi o sredstvima koja svi uplaćujemo u državni proračun i koji ćemo svi otplaćivati ove kredite koje HDZ-ova vlast digla. HDZ pada na testu čovječnosti već danima, a u posljednje vrijeme vrtoglavo. Taj test, nažalost, plaćaju hrvatski građani i građanke. Ova vlada je pripremila rebalans proračuna koji ćemo izglasati u ponedjeljak, oporba će biti protiv, ali jasno da će HDZ skupiti dovoljan broj ruku da se taj rebalans izglasa. I što će biti nakon izbora, bit će po onoj tko živ, tko mrtav, preživjet će rijetki, a jedva će preživljavati socijalno ugroženi, umirovljenici, radnici, poslodavci koji nisu na HDZ-ovoj platnoj listi. HDZ-u je bitno da ima vlast, ali ne i da građanima bude bolje. U povijesti svih vladanja u Hrvatskoj od 90-ih na ovamo, vidljivo je da HDZ ne zna se ponašati u vrijeme krize i da se u vrijeme krize izgubi. Tako da ja očekujem da ćemo nakon ovih izbora vrlo brzo imati nove izbore, jer situacija u Hrvatskoj neće biti dobra. Andrej Plenković i vlada HDZ-a ne znaju kako voditi Hrvatsku u vrijeme krize. Nakon vala zaduživanja, imat ćemo i slab ciklus gospodarskog rasta, Hrvatska će spasti na dužništvo, robovlasničko dužništvo, koje će sigurno biti nešto što ćemo biti problematično u Hrvatskoj sljedećeg godine. Sa zdravstvenog i ekonomskog stajališta mi nismo spremni za još jedan val korona epidemije koji se mora očekivati i za koju već sada moramo imati jasne scenarije djelovanja. Ministar Aladrović je trebao biti mudar i zaštititi osobe s invaliditetom, zaštititi radnike, nije trebao sa pobožnom sjedbom HDZ-ovih politika obespraviti ovu ranjivu skupinu građana i pustiti radnike na vjetrometinu tržišta. Plenković će sa HDZ-om i par njihovih satelita na ovom hrvatskom Titaniku prvi uskočiti u čamac za spašavanje i sigurno se neće žrtvovati. To pokazuju i njegovi
nalozi ministrima koji režu tamo gdje ne bi trebali, jer ih je strah revidirati i vatikanske ugovore i povlaštene mirovine i rezati lakomost HDZ-ovog korumpiranog fan kluba. Ono što nas očekuje nas jesen koja neće biti ugodna, a HDZ nam u ovom trenutku laže, pokazuje jednu šarenu sliku, lijepu, Hrvatska će biti dobro, brzo se otvaramo, stožer je dio HDZ-ove PR kampanje i nažalost moji kolege u samom stožeru su svoj medicinski kredo zamijenili partijskom knjižicom HDZ-a. Hvala lijepo. Kako spomenuli ste izbore, očekujete nakon ovih izbora ubrzo još jedne. Što to znači da predviđate pobjedu HDZ-a i onda nezadovoljstvo zbog kojega ćemo opet na izbore ili? Pa postoje dva scenarija. Jedan koji je najizgledniji u ovom trenutku je da ćemo nakon izbora vrlo teško sastaviti većinu u Saboru i da će Hrvatska biti skoro 4 mjeseca od raspuštanja bez vlade. Imat ćemo sreće ako nas u tom periodu ne zahvati drugi val koronavirusa, jer tada ćemo imati epidemiju u punom sjaju, nećemo imati Sabor, nećemo imati vladu koja može legitimno odlučivati, imat ćemo tehničku vladu i to je ono što se Andrej Plenković u ovom trenutku kocka sa zdravljem građana Republike Hrvatske, jer želi dobiti izbore i smatra da je ovo sada najbolje vrijeme dok može iskoristiti, profiterski iskoristiti ovaj prvi dio uspješnog savladavanja zdravstvenog dijela korona krize. Drugi scenarij je da nakon izbora se formira vlada, ali zbog situacije u kojoj je, ja sam rekao da HDZ se ne zna ponašati u vrijeme krize, da ćemo nakon toga vrlo brzo svjedočiti ponovnim izborima. SDP vas ne želi u svojoj koaliciji, s kime demokrati idu na izbore? Demokrati u ovom trenutku pregovaraju sa Istarskim demokratskim saborom, sa laboristima i još nekim manjim strankama i ja se nadam da ćemo uspjeti formirati blok s kojim ćemo izaći na izbore. Ako se ne dogovorite s njim? Ako se ne dogovori, izaćemo samostalno, prema tome to je legitimno za svaku stranku koja je, pogotovo stranku koja je parlamentarna.